Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Općina Jakšić u Požeško-slavonskoj županiji svečano obilježila 20 godina postojanja. Kod spomenika u crkvenom dvorištu položeni su vijenci i upaljene svijeće, a u crkvi Svete Barbare služena je sveta misa. Na svečanoj sjednici općinskog vijeća načelnik Ivica Kovačević predstavio je realizirane, započete i projekte koji su u planu. Prije svega vodoopskrba u tri preostala naselja od 10 koliko ih je u općini. Kanalizacija s biopročistačima prošla je kroz 5 naselja, a plinofikacija kroz cijelu općinu. Da će u budućnosti biti realiziranih projekata svjedoči i europska orijentacija općinskog vodstva, primjerice kroz IPARD program. Bio je postupak javne nabave, naselje Treštenovci za gradnju kanalizacije. Procjena vrijednosti je bila oko 5.200.000 kuna. Mislim da će stvarno, evo sad smo ovih dana izabrali izvoditelja radova, bit će negdje oko 3.300.000 kuna. Planiraju se početak radova na proljeće. Gradimo vrtić jer nemamo vrtića. On je trenutno u fazi postavljena je krovna konstrukcija. Ugradnja stolarije ove zime, očekujemo nastavak radova na elektro i drugim instalacijama i da bi priveli to kraju do kraja sljedeće godine, tako da bi bilo u funkciji. U Brodskom Varošu, poznatom po priči o rodama, odlučili su tu priču iskoristiti na turističkom planu. Stoga je na imanju Antuna Tonkića održana i preskonferencija turističke zajednice grada Slavonskog Broda, tijekom koje je predstavljeno rodino gnjezdo kao dio promocije i prodaje hrane i pića slavonskih proizvođača umreženih u klaster Slavonska košarica. Rečeno je kako se mora ulagati pomoći pojedincima koji teško dolaze od ideje do realizacije i inzistirati na domaćem. Bilo je govora o efektima festivala Slanine Ščvaraka koji je postigao veliki uspjeh. Ipak analizom su zamijećeni određeni nedostaci koji će biti otklonjeni do sljedeće godine. Prvi put je uvijek ono najteže, tako da sad sumiramo i one, ajmo reći, nedostatke, ali puno manje nedostataka u odnosu na ono što je pozitivno, u odnosu na sve ono što smo doživjeli taj dan, iako je bilo loše vrijeme, ali kažem od samih gostiju koji su došli u grad Slavonski Brod, taj dan mislim da dovoljno govori da je naš festival pobudio interes. Sad smo otkrili što nam nedostaje, nedostajalo je i našeg domaćeg vina, nedostajalo je našeg vina iz Brodskog Posavlja i to ćemo sigurno na godinu ispraviti. Povodom Svetog Nikole u domu mjesnog odbora Josip Juraj Štrosmajer, članice zajednice žena HDZ-a Katarina Zrinski izvele su predstavu za djecu. Organizaciju predstave pomogli su grad Slavonski Brod koji je besplatno ustupio prostor doma, volonterski centar Slavonski Brod i mladež HDZ-a koja je izradila ukrasne šibe. Predstava u domu prepunom djece i njihovih roditelja bila je poučnog karaktera, a kako su sva djeca prošle godine bila jako dobra, Sveti Nikola ih je i nagradio. Što se zajednice žena HDZ-a tiče, iza njih je vrlo naporna i sadržajima iznimno bogata godina. Godina je pri kraju, imamo još nekih malo manje od mjesec dana, znači ovoga nama i najljepšeg mjeseca u godini. Pa evo, nastojali smo napraviti nekoliko velikih i lijepih akcija. Znači, sve te akcije iziskuju materijalna nekakva davanja. Mi smo to pokušale, kako je sponzora ove godine sve manje, članice zajednice žena su pokušale isfinancirati to i ove godine, znači onoliko koliko su mogle. Evo, ovo je jedna od ljepših akcija večeras. Osmjesi ove djece su nam onako jedna najljepša zahvala za kraj godine. S prvom nedjeljom adventa zakoračili smo u predblagdansko razdoblje. Gradsko središte i ulice već su zabljesnule ukrašene rasvjetom i dekoracijama, a sve upotpunjeno smrekama koje su postavljene na korzu. Grad će tako stanovnicima i gostima pružiti potpuni božićno-novogodišnji ugođaj. Raskošne smreke na korzu visine oko 18 metara dar su građana, a jedna takva postavljena i na gradskoj tržnici. I ove godine cjelokupan posao odradili su zaposlenici komunalca. I ove godine kao i prijašnjih godina to je dar naših građana. Evo ovdje iza mojih leđa što vidite ovu smreku, to je poklon gospođe Ljerke Perc iz Osječke ulice 41. Zatim sada druga smreka koja će biti postavljena ovdje, poklon je obitelji Ivice Krijana iz ulice Grge Novaka s kućnog broja 12.
i treća na tržnici koja će biti postavljena pokon je tvrtke Dar iz Slavonskog Broda. Kadeti Livade Željezničara i Varaždina odigrali su odgođenu utakmicu u 16. finala nogometnog kupa Hrvatske. Bila je to dobra utakmica s puno trke i borbenosti na obje strane koje su obilježili promašaje jednih i drugih. Svakako da više mogu žaliti domaći za koje se Antonio Vidović u početku kod 0-0 nije najbolje snašao u nekoliko sjajnih situacija za postizanje golova. Kazna za te promašaje došla je u 19. minuti nakon što je Tin Dvorski na dodavanje Valerija Puškadije zatresao mrežu Kneževića. Na kraju se pokazalo da je taj pogodak i odlučio pobjednika. Tako će kadeti Livade Željezničar na zasluženi zimski odmor, dok bez obzira na poraz od Varaždina mogu biti zadovoljni s prikazanom igrom. Želio kao prvo čestitati igračima Varteksa i ovo je sam nagrada nama i ovo pokazuje da uopće nije u prvenstvu onak kak treba biti. I et, da smo imali malo sreće, realizirali bi ko zna šta bi dalje bilo. Tako. Do kraja dana prevladavat će promjenjivo do pretežno oblačno vrijeme, povremeno s kišom. Vjetar slab do umjeren jugoistočni. Najviša dnevna temperatura zraka od 7 do 12 Celzijevi stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.